Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Sveučilišni Zagreb. U današnjoj emisiji razgovarat ćemo o klinici za plućne bolesti Jordanovac Kliničkog bolničkog centra Zagreb, koji je sastavnica Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Gost današnje emisije je predstojnik klinike, akademik Miroslav Samardžija. Akademiče, dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu i lijepi pozdrav svim vašim gledateljicama i gledateljima. U ovoj godini, godini inovacija na sveučilište, evo predstavljamo naše sastavnice i njihove inovativne projekte i inovacije. Pa evo, red je došao i na vas. Naime, vi ste možda u posljednjih mjesec dana među onima, da tako kažem, najpoznatijim po jednoj velikoj inovaciji, a to je transplantacija pluća. No, do tog rezultata niste došli od jučer. Desetljećima se vaša klinika bavi tim problemom. Pa mi smo možda nekako u žiži interesa ove godine, jer su i respiracijske bolesti u žiži interesa. Pa onda transplantacija pluća na neki način došla kao kruna na cijelu tu godinu interesa i bavljenja sa plućima. Onda... se to znači niste se bavili samo ovim pandemijom, nego ste radili svoj posao dalje kako treba. To znači da smo pored pandemije, koja je zapravo jedna od respiracijskih bolesti, bez obzira što je ona uzdrmala i poremetila sve odnose u svijetu, pa tako i u Europskoj uniji i u Hrvatskoj. Međutim, respiracijske bolesti su puno šire, puno češće i normalno kad postoji veliki centar koji se nečim bavi, ne smije zapostaviti niti jednu patologiju bez obzira koja je u tom trenu dominantna. Što se tiče same transplantacije pluća, uvijek to kad se dogodi izgleda vau, evo sad smo to nešto velebno učinili, međutim to je zapravo rezultat 20 desetljeća rada na tom području, kako razvoja u vlastitoj sredini, razvoja unutar KBC-a Zagreb, ali i intenzivne međunarodne stručne i znanstvene suradnje. Ono što je važno istaći ovdje je da ste ipak uspjeli napraviti to sa vašim timom i na vašoj klinici. U ovom trenu govorimo zapravo ne samo o prvoj, u međuvremenu smo napravili i drugu i treću, sve tri jednako uspješne. Sve je učinjeno unutar KBC-a, dakle praktički nema klinike KBC-a Zagreb koji nije doprinio i sudjelovao u samoj realizaciji transplantacije pluća. Kad se mi slikamo i dajemo intervjue, onda se pojavi jedna ili pet osoba, međutim zapravo u pozadini ima sigurno 20 liječnika, inženjera, različitih stručnjaka, različitih profila koji svakog trena kad se događa transplantacijski postupak sudjeluju u njemu. Kad zbrojimo još i ostalo osoblje, vjerojatno bi došli i do možda 100 ljudi koji sudjeluju u cijelom tom timu. No, evo, bili smo neki dan na vašoj klinici, malo upoznali vaš tim, snimili nekoliko priloga koje ćemo danas pokazati. Pa evo, za početak možda da dozvolimo da se oni najistureniji predstave sami, pa pogledamo prilog zajedno. Dobar dan, ja sam Feđa Džubur iz Klinike za plućne bolesti Jordanovac KBC-a Zagreb. Ja sam inače transplantacijski pulmonolog i koordinator za transplantaciju pluća. Ja sam Dorijan Hišl, kardiotorakalni kirurg Klinike za torakalnu kirurgiju. U transplantacijskom timu ja zauzijem mjesto eksplantacijskog i implantacijskog kirurga. Ja sam primarius dr. Zoran Janevski, član sam tima za transplantaciju pluća, inače sam torakalni kirurg na Klinici za torakalnu kirurgiju KBC-a Zagreb i može se reći da sam na neki način već 20 godina u procesu transplantacije. Ja sam docent Tomislav Kopjar, kardijalni kirurg sa Klinike za kardijalnu kirurgiju KBC Zagreb. Transplantacijski sam kirurg. Ja sam primarius dr. Jasna Špiček-Macan, torakalni anesteziolog i jedan od dva anesteziologa koji sudjeluju u programu transplantacije pluća. Prvi u svijetu, pobjednički tim i povijesna operacija. Po prvi puta u Hrvatskoj transplantirana su oba plućna krila. Cijeli KBC je radio na programu transplantacije pluća. Novi skromni doktor iz vodeće ustanove za dijagnostiku i terapiju, svi do jednoga napominju kako oni nikada ne bi uspjeli bez svih svojih kolega iz drugih bolnica. Cijeli transplantacijski tim je bio zapravo na edukaciji u klinici JKH u Beču i moramo se i ovim putem zapravo zahvaliti njima za edukaciju i za potporu koju nam pružuju transplantaciji pluća. U teškoj i rizičnoj operaciji sudjelovalo je niz liječnika, a njome su otvorili priliku za izlječenje najtežih bolesnika. Sretan sam što imam prekrasne mlade kolege kao što je docent Kopjar, dr. Hiršel i dr. Feđa Džubur koji su fantastični ljudi i fantastični kolege i mislim da je zahvaljujući njima osigurana budućnost tog programa.
spoznaja da bez obzira na tešku kliničku sliku, pacijent se može izliječiti, a oni koji imaju trajna oštećenja pluća dobivaju šansu kroz njihov program. A to je nešto što je čovečanstvo smatralo dalekom budućnosti, a sada postaje rutina koja je promijenila sve. Za sada, za ove najteže bolesnike u fazi terminalnog zatenja pluća, transplantacija je u stvari jedina opcija. Unatoč epidemiji, oni su uhvatili priliku i dali nadu za izlječenje najtežih bolesnika. Dugo se čekalo na proces, trebalo je puno stvari biti posloženo, provedena je edukacija u Beču koja je nažalost jednim dijelom malo prekinuta radi COVID-a. Malo je tu bilo nekakvih zastoja, ali u konačnici smo se ipak uspjeli okupiti, tako da smo uz mali zaostatak, ali evo uspjeli pokrenuti taj program. Život spašen od bolesti koja je jedna od najčešćih uzroka smrti dokazuje kako je ovo jedan od najvećih napretka za liječničku struku. Akademiče, vidjeli smo sjajan tim, ako mogu komentirati, jer sam ih i upoznao osobno. Odlična kombinacija mladosti i iskustva. Pa, mislim da u svakom poslu, a u medicini zapravo je to imperativ. Ne može se raditi velike iskorake bez puno mladih stručnjaka. A da bi ti mladi stručnjaci dobili prostor za rad, da bi im otvorili vrata, da bi im dali šansu da se educiraju negdje vani, a onda sve to implementiraju u Hrvatskoj, potrebna je jasno dobra i ta hijerarhijska i generacijska povezanost. Tako da zapravo cijelo vrijeme nastojimo balansirati između, neću reći starih profesora, ajmo reći iskusnih profesora i onih mladih koji tek stasaju. I onda to daje pravi rezultat. Osim ove transplantacije, pokazat ćemo danas i mnoge druge vaše inovacije. Vi ste zapravo, možemo tako reći, u Hrvatskoj, pa možda, ja bih rekao i regionalno, jedna središnja ustanova za dijagnostiku i liječenje kako zaraznih bolesti, tako vjerojatno i tumora, karcinoma, pluća. Pa mi smo silno ponosni, ne samo kao Jordanovac i kao KBC Zagreb, nego mogu reći i Ministarstvo zdravstva i HZZO su ponosni da smo uspjeli se u ovom dijelu svijeta afirmirati kao jedan od vodećih centara za dijagnostiku i liječenje karcinoma pluća, koji je inače najčešća i najzločudnija maligna bolest. A onda smo, ono što je sasvim sigurno, prva zemlja u Europi koja je uspjela na nacionalnoj razini implementirati i razviti program rane dijagnostike karcinoma pluća. Dakle, nešto slično što znamo kod karcinoma dojke već desetljećima ili karcinoma kolona i drugih. Ovo je po prvi puta i opet u vrijeme pandemije. Krenuli smo prošle godine u 10. mjesecu sa punom primjenom. Karcinom pluća, nažalost, ne znam, ispravite me ako griješim, čini mi se kada su muškarci u pitanju je dosta kod nas raširen i fatalan. Pa to je bolest koja je svuda u svijetu odnosi negdje oko 1,5 milijuna života godišnje. Dakle, u Hrvatskoj više od 3000 ljudi umire od karcinoma pluća. Dakle, bolest koja je smrtonosna jednako kao i korona, samo ne u jednoj godini koliko traje pandemija. Nažalost, pandemija karcinoma traje već desetljećima i ima stalnu tendenciju porasta. Bez obzira na silne napretke, ovo je emisija posvećena inovacijama, obično govorimo o inovacijama u terapijskim postupcima ili ovako invazivnim kirurškim metodama, međutim, postoje vrlo značajne inovacije u dijagnostičkim, preventivnim i profilaktičkim mjerama. I to je ono što je zapravo rana dijagnostika karcinoma. Njezin cilj je naći puno karcinoma u ranom stadiju kad su potpuno izlječivi. Dakle, tu očekujemo izlječenje oko 90% za razliku od uobičajene situacije gdje, nažalost, karcinome otkrivamo kad su metastatski pa nam puno ljudi umre ili se borimo za produženje života. Evo, i u tom vašem programu za rano otkrivanje ste jedinstveni, da tako kažem, čini mi se najvjerojatnije tu ste specifični u evropskim razmjerima, možda čak i u svijetu. Pa evo, razgovarali smo sa vašim primarijusom Marušićem koji nam je na tu temu objasnio vaš program. Pa pogledajmo zajedno. Hrvatska je prva zemlja Europske unije koja je kampanjom Udahni za život uvela nacionalni program za probir i rano otkrivanje raka pluća. U najranijoj fazi karcinom je gotovo u 90% slučajeva izlječiv.
Program je startao 1.10.2020. godine. To je prvi takav program u Europi, na što smo mi izuzetno ponosni. Dakle, radilo se to i prije, ali se radilo u obliku studija. Ponekad su te studije obuhvaćale i znatno veća područja i znatno više ljudi nego li naša zemlja je, ali u principu nekakvog nekontroliranog do u svaki detalj projekta ovog tipa nema. Znači, kad imate nešto na nacionalnoj razini, onda to nije uistinu sasvim kontrolirano, jer uključeni su svi liječnici obiteljske medicine. Ciljana skupina koju obuhvaća ovaj program su pušači starosti od 50 do 74 godine. Snimanje niskodozažnim CT uređajem igra bitnu ulogu u detektiranju potencijalnih bolesnika, ali onu glavnu imaju liječnici obiteljske medicine te radiolozi. Uključeni su pulmološki centri na 6 mjesta u zemlji i prije toga naravno snimanje koje se ovaj tren radi u 16 centara u zemlji, gdje mi imamo dodatno obučene radiologe koji imaju poseban interes naravno torakalnoj radiologiji, ali smo ih još i dodatno educirali. Cilj ovog preko potrebnog nacionalnog programa za probir i rano otkrivanje raka pluća je smanjiti broj oboljelih i spasiti godišnje 500 života. Nacionalni program ide svojim tijekom. Puno toga radimo u toku programa, u hodu, znači mijenjamo neke stvari, vidimo gdje fali edukacije, pa se tu onda nadoda. Uočili smo probleme sa aplikacijom, znamo da i druge aplikacije imaju probleme, ali treba ih rješavati i zapravo unaprjeđujemo čitav taj sustav. Ova prva godina, ako prođe u unaprjeđivanju sustava, mi bi bili jako zadovoljni. Trenutno smo zadovoljni s rezultatima koje imamo, u smislu broja ljudi koji su se odazvali u screening. Znači, mi smo prešli 2000 snimanja, što je uistinu puno za sada, pogotovo u uvjetima pandemije. Rak pluća najčešće karcinom u muškaraca, te drugi najčešći karcinom u žena u Hrvatskoj, a ujedno je i vodeći uzrok smrti među svim karcinomima kod oba spola. Mi smo trenutno targetirali skupinu koja je pod najvećim rizikom. To je ovo, kako smo rekli, 50 do 75 godina života, pušači, dugogodišnji pušači, ljudi koji su prestali pušiti unutar zadnjih 15 godina, a zadovoljavaju druga dva uvjeta. Međutim, postoje razni modeli procjene rizika i mi bi mogli njih koristiti, ali mislim da u prvoj fazi to bi bilo izuzetno komplicirano, zato što ih morate ponovno uvesti, kako smo rekli, u relativno nekontroliranu okolinu na sve liječnike obiteljske medicine. To bi zahtijevalo silno puno edukacije i od njih silno puno truda, ekstra truda, pogotovo u ovom vremenu, da bi pokrili jedan manji dio populacije sa nešto višim rizikom. Smanjivanje broja oboljelih nije konačni i jedini cilj. Jednom kada program bude usavršen te postane rutina, rad na unapređenju programa je sljedeći korak koji će poduzeti članovi nacionalnog programa. Sigurni smo da će naši skromni liječnici velikog srca svojom humanošću i predanosti biti i ostati ponos Hrvatske, te nada u bolju budućnost za sve ljude na ovom svijetu. Akademije Čevaš, ja vam sjajan vaš mladi suradnik koji nam malo pojasnio vaš program, još ima puno toga dobroga kod vas, o čemu ćemo razgovarati i što smo snimili. Ali naravno, kad ste spomenuli mlade ljude, vidimo, oni se sigurno moraju savršavati izvan Hrvatske. Dakle, vaša klinika sigurno ima i međunarodno iskustvo i suradnju. Međunarodno. Pa zapravo, moderne medicine, dobre medicine nema bez intenzivne znanstvene suradnje. Lijepo je kad se surađuju unutar Hrvatske ili u nekoj regiji. To je odlično. Međutim, pravi centri izvrsnosti su ipak u Americi i u zapadnoj Europi. Tako da mi na svakodnevnoj godišnjoj razini imamo najmanje 3 ili 4 velika znanstveno-stručna projekta u kojima se odvija svakodnevna kontinuirana suradnja. U ovom trenu je to recimo intenzivna suradnja na području transplantacije i malignih bolesti sa sveučilištem u Beču. Jedan veliki projekt koji je krenuo sa sveučilištem u Torontu, gdje je naš profesor Štagljar, koji je često u medijima. I isto tako jedna intenzivna suradnja koja se događa sa Mount Sinai bolnicom u Njujorku i Columbia sveučilištem, koja je zapravo rezultirala i cijelim nizom novih inovativnih programa i projekata
koje smo implementirali u Hrvatsku zajedno sa kolegama iz Amerike. Tako da su to sve suradnje koje omogućuju mladim ljudima, ne da odu u inozemstvo nešto vidjeti, nego doslovce na svakodnevnoj dnevnoj razini se događa razmjena informacija, zajedničko kreiranje programa i implementiranje, ne samo u Hrvatsku, nego i naše iskustva se na taj način translatiraju u vanjske sredine. Tako da postajemo punopravni članovi međunarodne znanstvene zajednice. Upravo ova suradnja, spomenuli ste sa Bečem, je rezultirala i ovom transplantacijom. Kolege iz Beča su sada mentori vašim mladim operaterima i bili su i prisutni, ako se ne varam, na ove tri transplantacije u Zagrebu. Tako, oni jesu mentori i taj program se odvija. Međutim, istovremeno i sva iskustva koja mi steknemo ovdje kroz taj projekt se jednako dalje ugrađuju i prenose dalje. Nije samo suradnja sa Austrijom na tom području, jednako ide i sa Slovenijom. Dakle, nastoji se napraviti jedan regionalni klaster, jer na taj način svi zajedno postajemo brži u prenosu znanja i u onoj krivulji učenja koja je ključna, a našim bolesnicima nosi bolju kvalitetu od samog početka. Instrumentari, dakle, u vašoj klinici se koristi i suvremena ICT tehnologija, pa i umjetna inteligencija. Na tu temu smo razgovarali sa vašim inženjerom, pa pogledajmo zajedno. Screening CT pretraga s niskom dozom zračenja. Brza i potpuno bezbolna radiološka metoda tijekom koje pacijent doslovno kratko udahne, a uređaj prikaže stotine slojeva snimke njegovih pluća. Iako postupak zvuči tako jednostavno i lagano, program u klinici za plućne bolesti Jordanovac je znanstveno-tehnološki raritet u svjetskim razmjerima. Unutar sustava nacionalnog programa ranog otkrivanja raka pluća, nakon što se naprave svi CT-i, niskodozni CT-i u bolničkim sustavima, šalju se nama tu preko sustava telemedicine. Riječ je o umjetnoj inteligenciji koja neprocjenjivo štedi vrijeme radiologa te ubrzava cijeli proces dobivanja točne dijagnoze. Pokušajte zamisliti koliko vremena treba radiologu da pregleda sve te stotine slojeva slika i svaku kvržicu na plućima. Da bi on takav CT nalaz analizirao, potrebno mu je puno vremena. I ovakav sustav štedi tisuće i tisuće sati radiologa i inženjera radiologije. Se spremaju na server na kojem čuvamo sve te podatke i obrađujemo pomoću ovog programa tu Siemensovog Oncology Lung-CAD-a, gdje mi provlačimo sve te pacijente kroz sustav umjetne inteligencije. Odmah treba naglasiti da je ovo samo početak uvođenja umjetne inteligencije u radiologiju, a za sada takav program ne provodi se u praksi ni u jednoj bolnici u svijetu, osim u bolnici na Jordanovcu. Trenutačno se razvija ista stvar za mamografiju te za ultrazvučne pretrage za koje je također cilj da se automatizirano očitavaju. Umjetna inteligencija prepoznaje čovječe male, označava nam i nakon toga mi označavamo te, nakon što označimo te sve čovječe koje je ona prikazala, vraćamo ih natrag putem telemedicine radiolozima koji nakon toga provjeravaju te čvorove koje je umjetna inteligencija označila i tako pratimo što se dalje događa s pacijentom. Ovakvi sustavi dizajnirani su kao nadopuna, ali da budu još točniji od čovjeka. U bolnici na Jordanovcu razmatraju mogućnost instaliranja programa umjetne inteligencije i u cijeli proces, ne samo rane dijagnostike, nego i u svakodnevni rad. Preventivni CT niske doze zračenja radi ranog otkrivanja raka pluća osiguran je u 16 bolnica u cijeloj zemlji, a uskoro će biti i metoda koja se koristi u tisućama bolnica diljem svijeta. Koji kod svih kompjutera, biti umjetna inteligencija, ta još uvijek je na početku, nije ono što ljudi zamišljaju da je to umjetna inteligencija, kao u filmovima, ako smijem tako reći. Znači, to je jedan program i on se razvija i prati. Nekad zna, u biti u većini slučajeva jako puno pomaže, ali nekad zna i označiti neke krvne žile koje to nisu, ali zato uvijek postoji radiolog koji nakon njega gleda i proučava što se događa i zaključuje je li to čvorić ili nije. Osim spomenute uštede vremena, neke od prednosti ranog otkrivanja bolesti su izbjegavanje dugotrajnih, teških i skupih liječenja, potreba uzimanja bolovanja, skupih terapija i razno raznih komplikacija. Akademiče, vrhunskih, kako znanstvenih, tako i stručnih rezultata nema bez vrhunske opreme. Svi pričaju da smo nekako u krizi, da imamo i krizu sustava zdravstvenoga, ali vidim kod vas na klinici nabavljate i najnoviju opremu. Na koji način? Pa,
mi zapravo koristimo sve postojeće izvore financiranja da bi to učinili. Dakle, i kroz znanstvene projekte, i kroz europske razvojne projekte, jasno vlastita sredstva KBC-a Zagreb, ministarstva, sredstva grada Zagreba. Dakle, apliciramo na sva ona mjesta gdje se mogu nabaviti sredstva za osigurati najbolju opremu. I to smo uspjeli. Ja moram priznati da oprema koju imamo na svim područjima naših aktivnosti je doslovce vrhunska i zanovljena u zadnjih 4 ili 5 godina. Međutim, jednako tako uz opremu ide i razvoj kadrova. Zapravo opremu je možda najjednostavnije kupiti, isto kao što je najjednostavnije napraviti zgradu, koliko god to nama se čini da je teško, ali puno još kompleksnije educirati ljude koji mogu iz te opreme izvući sve najbolje što ona je u stanju pružiti. Zapravo, oni koji poznaju sustav znaju da najvredniji dio sustava su zapravo ljudi. A oprema i zgrade, kao što vi kažete, lako će doći. Kad imamo ljude koji znaju s njima upravljati. To je definitivno tako. Ali ono što dobra oprema vam omogući da na međunarodnoj sceni budete konkurentni. To smo mi recimo ovdje uspjeli kad smo nabavili zadnju generaciju CT-a. Uspjeli smo svoje znanje i svoju ideju sa tom najboljom opremom plasirati van i zapravo doći do programa najbolji za očitavanje CTA. Dakle, doslovce do prve prave implementacije onog što je danas popularno zvati umjetnom inteligencijom, a zapravo se radi o tome da se promjene u plućima više ne gledaju obično mjerenjem dijametra, nego u ukupnom volumenu 3D analizom. Dakle, tako da ta oprema je osnov da možete svoje znanje ponuditi nekom vani i uspostaviti punu suradnju. Ali ako sam dobro razumio u razgovoru sa vašim kolegama, taj CT ima i nisku razinu zračenja. To je nova generacija koja može učiniti kvalitetnu pretragu sa dozom zračenja 10 ili 15 puta manjom od tradicionalne, što je otvorilo jedno sasvim novo područje u dijagnostici i u daljem razvoju i našem promišljanju preventivnih i rano dijagnostičkih postupaka. Naravno i u zaštiti pacijenata. Definitivno da. Pacijenti su zaštićeni, a ono što možete očekivati uskoro je osim rane dijagnostike karcinoma, ranu dijagnostiku drugih bolesti, pluća, srca, štitnjače, jer kad imate odličnu morfologiju, a sa niskom dozom zračenja, pretraga se može ponavljati u korist bolesnika i obrađivati cijeli niz kompleksnih podataka. Tako da je to jedan potpuno novi smjer u medicini, koji zapravo u ovom trenu i učimo. Još jedan veliki iskorak, ako se ne varam, koji ste vi napravili, je zapravo gensko mapiranje tumora. Ali ne samo na vašoj klinici, nego na čitavom kliničko-bolničkom centru Zagreb. Evo pa na tu temu smo razgovarali sa vašim kolegama, pa pogledamo zajedno. Onkologija sve više odmiče od univerzalnog modela liječenja i razvija se u smjeru precizne medicine, kod koje se terapijske odluke donose na temelju bolesnikova jedinstvenog profila bolesti. Dijagnosticiranje i liječenje raka brzo se razvijaju zahvaljujući ključnim postignućima na području znanstvenih istraživanja i kliničke skrbi, razvoju preciznih dijagnostičkih alata te sve većem broju učinkovitih ciljanih terapija. U zadnjih 10 godina je došlo do velikog napretka u liječenju karcinoma pluća i tako svih tumora, jer znamo da je prije 20 ili 25 godina karcinom dojke bio vodeće tumorsko sjelo koje je dovelo do razvoja terapije, svi znaju za HER2 inhibitore. Međutim, u zadnjih 10 godina je došlo do iznimnog razvoja raznih metoda za liječenje raznih tumora. U srži je te transformacije bolje razumijevanje raka na molekulskoj razini, uključujući određivanje genskih promjena koji pokreću rast tumora, što omogućuje bolje razumijevanje bolesti i načina njezinih liječenja. Jedan dio se bazira na ciljenoj terapiji i to je nešto što danas radimo sveobuhvatno gensko profiliranje. Onda imamo ciljenu terapiju i govorimo o nečemu što oni naši pacijenti vole reći da je to pametna terapija, to su tablete koje blokiraju posebno mutirane znači receptore koji su promijenjeni zbog posebno mutiranih gena. I drugo veliko područje je imunoterapija. Imunoterapija je nešto što je dovelo do potpunog, ajmo reći, buma u liječenju malignih bolesti. I sve je počelo prije manje od 10 godina ili 10 godina, a onda su dvojica znanstvenika već dobili Nobelovu nagradu za razvoj, otkriće mehanizama kako imunoterapija djeluje. Ja ću to reći, što sam već puno puta rekao u predavanju, Watson i Crick koji su otkrili spiralu, dvostruku spiralu molekule DNA su dobili Nobelovu nagradu 30 ili 40 godina nakon otkrića
same molekule DNA, a ova dvojica su dobili Nobelovu nagradu 5 godina nakon otkrića same mehanizama djelovanja imunoterapije. Koja je razlika? Kemoterapija, ciljena terapija, direktno ubija tumorske stanice, imunoterapija otkočuje imunološki sustav da počne sam ubijati tumorske stanice. Budući da je rak kompleksna bolest koji često pokreće kombinacija različitih čimbenika, sveobuhvatan pristup genskom profiliranju postaje neophodan odabir pri optimiziranju onkološkog liječenja. Personalizirana medicina je nešto bez čega danas moderna onkologija ne postoji i zapravo nešto bez čega mi adekvatno ne možemo svoje pacijente liječiti. Precizna medicina, zapravo ovo novije vrijeme u samom liječenju naših onkoloških pacijenata, stvara jedan sulkus, zapravo i cilj je da sva nekakva nova saznanja od samoj patogenezi tumora spojimo uz vrlo preciznu ciljanu terapiju. Problem s rakom je u tome što nema nikakvih specifičnih simptoma koji bi upozorili na postojanje bolesti. Onog trenutka kad se pojave simptomi, znači da se bolest proširila. Gensko testiranje predstavlja veliku nadu za pacijente s uznapredovalim metastaskim rakom, jer će znatno poboljšati kvalitetu njihova života i ishode liječenja. Kada mi napravimo znači gensko profiliranje, znači odlukom našeg multidisciplinarnog tima, naš pacijent znači po samom tom genskom profilingu ima mogućnost ciljane te terapije. Kad kažemo ciljane terapije, znači da ona djeluje točno na taj promijenjeni gen. Znači ona prepoznaje te izmijenjene signalne puteve i na taj način djeluje na, ajmo reći, liječenje samog karcinoma. Personalizirana medicina u onkologiji je poboljšanje ishoda i povećava stopu preživljavanja te poboljšava kvalitetu života bolesnika, istodobno transformirajući trenutačnu zdravstvenu onkološku skrb. Ovo je veliki korak za medicinu i čovječanstvo. Doktori, hvala vam. Akademiče, donedavno smo se bavili genskim kartama čovjeka, životinja, ovo sad već i tumora, toliko daleko smo napredovali u toj dijagnostici koja će omogućiti naravno onda i bolju terapiju, što je cilj i vas i cijelog zdravstvenog sustava. No, evo za kraj emisije, možda da još idemo osobno na specifičnost ove godine u kojoj smo prošli i pandemiju pa i potres. Vidio sam da ste se vi u tom smislu brzo snašli i vratili nazad u svoju zgradu koja je bila dosta oštećena. Pa mi smo imali zapravo silnu nesreću u vrijeme potresa jer je zgrada bila toliko oštećena da smo je morali evakuirati unutar 24 sata. Sve bolesnike, sve djelatnosti, svu opremu. Ali smo doslovce idući dan krenuli u obnovu onih dijelova koji su se mogli obnavljati. Neki su trajno i zauvijek oštećeni i neće se moći obnoviti. Međutim, kroz idućih 8 mjeseci u značajnu pomoć svih naš cijele društvene zajednice, a najviše i dobrim dijelom i donacija i vlastitog angažmana, uspjeli smo vratiti sve funkcije, vratiti svu opremu u funkciju i otprilike neke 2/3 postelja i svih aktivnosti koje su potrebne da bi se struka dalje razvijala. Znači, sustav ipak funkcionira u tom svom najboljem dijelu i u najboljim jedinicama, da tako kažem, pod vodstvom, nemojte slutiti, ali evo, odličnih ljudi. Pa ja moram kazati da bez obzira što pandemija nosi na neki način situaciju da COVID prerasta sve druge bolesti, pa ljudi su od straha ostali kući, nisu se javljali sa drugim bolestima. Međutim, ja mislim da smo mi tijekom pandemije obrađivali i liječili isti broj bolesnika kao i godinu prije. Dakle, to pokazuje da se može, međutim, to nam istovremeno pred nas stavlja potpuno novi zadatak za budućnost. Mi smo sada svjesni da možemo sve naše procese potpuno reorganizirati. Dakle, ja očekujem u idućih nekoliko godina da će ta reorganizacija sustava unutar samih bolnica, samih zavoda ići na taj način da će sve veću ulogu i funkciju dobivati naše medicinske sestre i tehničari, koji postaju i jesu brojni od njih visoko fakultetski obrazovani, rade doktorate, razvijaju se. Dakle, oni će preuzimati dobar dio tradicionalnih liječničkih poslova. Umjetna inteligencija i softveri će preuzimati dobar dio svakodnevnog onog radničkog posla, ajmo ga tako nazvati. Tako da će oni dobri liječnici dobiti šansu za više kreativnosti i više inovativnosti. I to će sasvim sigurno stuboko mijenjati tradicionalnu organizaciju. Klinike, bolnice koje to nisu u stanju pratiti, mislim da će zaostajati. Prema tome, potrebno je nekako u glavi se vlastitoj preorijentirati, postati svjestan tog realiteta. Promjene idu silno brzo.
Ali evo, vi ste dokazali da pratite te promjene već 70-ljeća, pa tako će biti, pretpostavljam, i u buduće. I evo, vjerujem da ćete i u buduće biti klinika koja će prednjačiti i u dijagnostici i u terapiji najtežih plućnih bolesti. Akademiče, hvala vam na gostovanju u današnjoj emisiji. Ovo vrijeme nam je isteklo. Hvala lijepo na pozivu i lijepi pozdrav svim mojim kolegama na klinici i svim vašima gledateljicama i gledateljima. Evo, hvala vam još jednom, a vama, poštovani gledatelji, hvala na pažnji i srdačan pozdrav do sljedeće emisije.